Ministarstvo financija uputilo je u javno savjetovanje dokumente koji se odnose na 4 zakona. Onih vezanih uz poreze na dohodak, dobit, PDV i fiskalizaciju u prometu gotovinom. Ministarstvo financija predlaže snižavanje poreznih stopa sa 24 na 20%, s 36 na 30% te sa 12 na 10%, a te promjene trebale bi biti u primjeni od početka iduće godine. Što se tiče poreza na dobit, on bi trebao biti manji za mala i srednja poduzeća koja ostvaruju prihode od 7,5 milijuna kuna. Umjesto 12% koliko iznosi sada, u buduće bi plaćali porez na dobit po stopi od 10%. Izmjene koje se odnose na PDV vezane uz usklađivanje nacionalnog zakonodavstva s direktivama Europske unije, a to bi trebalo pojednostaviti određena pravila u vezi s isporukom usluga i prodajom dobara na daljinu. Cijene nafte pale su na međunarodnim tržištima ispod $45 zbog zabrinutosti za potražnju s obzirom na sumnje vodećih proizvođača i Američke središnje banke u stabilan oporavak gospodarstva od korona krize. Na londonskom je tržištu cijena barela pala 46 centi u odnosu na prethodno zatvaranje, na $44,91. U gotovo istom je iznosu pala i na američkom tržištu, kliznuvši na $42,50. Pozornost tržišta zaokupila je objava ministara za naftu OPEC-a i njezinih partnera da će tempo oporavka tržišta nafte vjerojatno biti sporiji nego što se očekivalo, uz sve veći rizik dugotrajnog drugog vala pandemije. Vruću poduzetničku jesen 2020. planiramo otvoriti u velikom stilu. Sve oči uprte su u našu godišnju konferenciju Poduzetnički mindset, koja će se u ovim izazovnim vremenima održati u četvrtak 10. rujna 2020. u Zagrebu, a prenositi će se uživo putem YouTube kanala časopisa Poduzetnik i medijskih partnera. U ovogodišnjem programu sudjeluju Ana Hanžeković, Ana Lisak, Ana Volk, Ksenija Vrbanić, Bernarda Cecelja, Jasminka Horvat-Martinović, Emil Tedeski, Ivan Franičević, Joe Bašić, Orlando Lopac, Zoran Mamić, Saša Cvetojević, Ognjen Bagatin, Boris Trupčević, Korado Korlević, Paul Bradbury, Jan de Jong i gosti iznenađenja. Prijavite se za besplatno sudjelovanje putem weba mindset.poduzetnik.biz.